dobio sam jedan prekrasan poklon od naših olimpijaca i uz zahvalu na ovom poklonu, velika čast, veliko zadovoljstvo, sreća ogromna što smo imali danas privilegiju pozdraviti naše zlatne olimpijce, tako smo i napisali na našim majicama, Janu, Matiju, Petru, Johnija kao trenera i Zvonka kao suca na olimpijskim igrama u Parizu i čestitati im na fantastičnom uspjehu. Svi koji su u sportu, svi koji su trenirali, svi koji su igrali bilo kakvu ligu, lokalnu, regionalnu, nacionalnu, svi znaju koliko je potrebno vremena, truda, odricanja, znoja, borbe protiv ozljeda, usklađivanja škole i posla sa samim treniranjem, da se uspije postignuti takav vrhunski rezultat i plasirati se na olimpijske igre, zadovoljiti tu normu. Mi smo nakon 1960. godine zapravo imali takve sjajne sportaše i takve sjajne rezultate da smo imali 3 sportaša na olimpijskim igrama. I to je ogroman uspjeh. Mi smo naravno pratili i kada su oni postizali norme, pratimo ih čitavo vrijeme na evropskim kupovima, na evropskim svjetskim prvenstvima, nacionalnim prvenstvima i za nas nije bilo iznenađenje, ali na ovom sastanku i razgovoru koji smo sada imali, John je rekao da je vrlo malo nam falilo, jer tu stotinke odlučuju da smo mogli imati i više olimpijaca i zbog toga je ovaj uspjeh još i veći. To je olimpijsko čudo da mi imamo takav plivački klub i olimpiku, a da nemamo olimpijskog bazena na području Krapinsko-Zagorske županije. I to što radi Đonović 30 godina je stvarno graniči malo sa stvarnošću, poznavajući njega i ludošću, a to jedno ide s drugim. S druge strane, kad govorimo o strelcima, da i nemamo automatiziranu pravu streljanu, ali eto, napravili smo prvi korak u Kruševom selu prije nekoliko dana i kroz godinu dana, najkasnije 2, ćemo imati. Tako da će imati i uvjete za pucanje malokalibarskom puškom i ostali strelci za svoje potrebe. Kod Matija već u jednom od svojih intervjua skrenuo pozornost na uvjete u kojima atletičari treniraju. Mi ćemo nakon ovog današnjeg sastanka, ću ja pozvati na sastanak i gradonačelnika Zaboka Ivicu i gradonačelnika Krapine Zorana i razgovarati o tome da zajednički u sljedećem kraćem periodu, a to ponovno govorimo o godinu ili 2, napravimo 2 tartan atletske staze. Jednu u Krapini, jednu u Zaboku, s obzirom da imamo atletski klub i u Krapini i u Zaboku. Županija je tu spremna financirati 50% ukupne investicije. Ako uspijemo kroz koji europski fond povući dio bespovratnih sredstava, a to sam dao nalog razvojnoj agenciji da pogleda kompletno financijsku omotnicu i da vidimo da li možemo dobiti dio novaca bespovratnih, onu razliku od toga ponovno će županija preuzeti 50% sufinanciranja, iako su vlasnici objekata gradovi, ali to u ovom trenutku nije bitno. Ali kod Mati još je nešto dodatni problema, to je to bacalište, gdje potrebni su posebni uvjeti. Danas sam nešto, naravno, ponovno novoga naučio. Kaže Matija da kad bacaju sa manjom težinom, da onda to ide preko 100 metara i naravno da to onda trebaju i posebni sigurnosti uvjeti, ali pokušat ćemo i proraditi na tome i kako je rekao sam Matija, plodove ovakvog ulaganja i njihovog rezultata i njihovog lobiranja za bolje uvjete
će vjerovatno više od toga imati koristi neki drugi, jel, nego oni sami, ali to samo pokazuje i ljudsku veličinu koju imaju oni, a ne samo kao sportaši, da zapravo vode brigu i o samoj budućnosti i razvoju mladih sportašica i sportaša na području Krapinsko-zagorske županije. I namjerno sam ostavio za kraj olimpijski bazen, jer u našim toplicama gdje sada treniraju u Tuheljskima, jel, u termama Tuhelj, sada kad su terme Tuhelj u renovaciji, u novom ulaganju, to su Krapinske toplice i terme Jezerčica, u konceptu razvoja samih tvrtki je više ovaj turistički dio, a ne sportski, i nema u planu izgradnju olimpijskog sportskog bazena. Mi ovdje u idejnom rješenju u Šemničkim toplicama, gdje smo zajedno sa gradom Krapinom radili idejno rješenje, smo predvidjeli izgradnju olimpijskog bazena, svjesni kakav klub imamo i koji potencijal tu postoji. Nismo, nažalost, uspjeli to realizirati, ali se u razgovoru danas iskristaliziralo da je možda i grad Zabok uz sportsku dvoranu možda i najbolja lokacija za gradski bazen. Eto, što se tiče, ja sam iz Hrvanja, sudim Hrvanje, bio sam na, ovo su moje druge olimpijske igre. Hrvanje, nažalost, nije sport koji egzistira u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali vjerujem da bi se to u budućnosti moglo organizirati. Neću ja puno duljiti, ipak je u prvom redu ovdje su naši olimpijci, sportaši koji trebaju najviše govoriti, jer zapravo smo ovdje svi zbog njih, a ja kao sudac sam samo ovdje da dijelim poštenu pravdu, da oni rezultate koji osvoje, da takve i dobiju medalje, da ih se, znači, ne zakine. Pa evo, mogu reći, znači, da sam se u Zagorje doselio 2019. godine. Nastupio sam već na jednim olimpijskim igrama prije ovih u Tokiju. Također sam bio finalist tih igara, u Tokiju sam bio petoplasirani, ovdje sam bio šestoplasirani u finalu. Pronašao sam svoje mjesto pod suncem ovdje u Zagorju i u smislu infrastrukture koja mi je na raspolaganju u Velikom Trgovišću. Naravno da uvijek uvjeti mogu biti bolji i da ima puno stvari koje nedostaju. Evo, kao što je župan najavio, strelište u Krušljevom selu će biti veliki iskorak napred. Tu će se otvoriti mogućnost treniranja još 4 dodatne olimpijske discipline, 2 na pušci i 2 na pištolju, što je velika prilika za budućnost streljaštva u Zagorju. Ja osobno sam izuzetno zadovoljan sa svojim nastupom na olimpijskim igrama. Bile su izuzetno teške protekle godine, svi se sjećamo i tog teškog COVID-a koji je poremetio cijeli svijet, ne samo sport. I drago mi je da sad hvatamo jedan kvalitetni momentum za godine koje dolaze i vjerujem da, evo, sljedeći ciklus će biti još puno uspješniji. Hvala gospodine županu i njegovim suradnicima na ovom prijamu. Imali smo jedan izuzetno konstruktivan razgovor i nadam se da će to poboljšati naše uvjete rada, da ćemo još bolje surađivati i mogu mu jedino obećati da budem li zdravlja, da ćemo se družiti i posle Eleja. Pa meni je iskreno bilo super. Bila je onako velika trema prije starta, pogotovo na 100 slobodno, pošto mi je bila prva disciplina. Ali mogu reći da sam to čak ok podnijela, i pogotovo publika, jer su sve tribine bile pune. Tako da meni osjećaj je bio stvarno super. Na 50 kralu, moja druga disciplina, je već to bilo malo kasno i mislim da već dok sam čekala tu disciplinu da dođe, možda nisam baš skroz zadovoljna s rezultatom, ali općenito cijeli dojam olimpijskih igra stvarno super. Moje prve olimpijske igre, atletika je jedan baš poseban sport, pogotovo radi gledatelja koji dolaze na stadion. Na Stade de France tokom moje kvalifikacije je bilo oko 80.000 ljudi. Vi se spremate za natjecanje kao da je svako drugo, ali duboko u sebi znate da je to nešto posebno, i oni, kad vi stanete u to bacalište unutra, kad dođete u krug, kad vidite sve te ljude oko sebe kako navijaju glasno, to je jedan poseban osjećaj.
Kratak sam malo ostao za to finale, prvenstveno to je bila prva disciplina, bacanje kladiva na stadionu, taman pred prvi hitac je Francuz gore zakači kladivo pa su ga skidali 10 minuta, na drugom hitu elektronika stala. Ali to su neke stvari na koje se vi morate i psihički pripremiti za to. Malo sam kratak ostao za to do finala, ali u sebi vjerujem i znam da to mogu. Svaki sportaš naravno ima svoj period i to svima nama, to je svi pokušavamo biti zdravi i da možemo gurati čim dalje. Tako da htio bi naravno, moje su očekivanja za 2028. naravno prvenstveno u finale ući olimpijskih igara, a će biti zdravlje svega toga do za 2032. za Brisbane isto, da bi neka tri svoja olimpijska ciklusa koliko bi recimo i pa ne mogu reći da bitno da zdravlje dopusti, ali da dolazim stvarno u najbolje godine što se tiče svoje discipline, tog kladiva. I stvarno bih htio evo da svaki sportaš doživi to iskustvo. 505. olimpijske igre, meni je jedan i prve, nadam se ne i posljednje, da kad će biti sve u redu, htio bih da svako dijete, svaki sportaš ima prilike to doživjeti. Ne bih htio da mora prolaziti neke situacije kao što sam prošao ja, što se tiče da u vrhunskim uvjetima morate biti zaposleni i suklađivati posao i svoj sport, da malo institucije porade na tome da pobrinu svakog sportaša na putu do uspjeha. Mi smo sad došli do te neke razine gdje sad svakoću možemo ići na svata, na olimpijske igre, na europska prvenstva, svjetska prvenstva, ali vi realno kad gledate sportaše kojima je 24 sata omogućeno da se bave svojim sportom, imaju pripreme, rehabilitacije, terapije, imaju kvalitetan san i recimo kad gledate nekog, nažalost što sam ja, da mora recimo, evo sad sam sposao, mora raditi smjenu 8 ili 12 sati i u sve to doći na trening i odraditi ga koliko god snage u njemu ima, to je neka razlika i nadam se da će se to na neki način promijeniti kod nas jer stvarno imamo potencijala što se tiče prvenstveno u Krapinsko-zagorskoj županiji, stvarno nas može biti puno više na sljedećih olimpijskim igrama i to je neki cilj kojim idemo. Meni je matični klub Dinamo Zrinjevac u Zagrebu, znači moja sestra je prije bila isto dobra bacečica i diska i kladiva i kugle, a sve to krenulo sa, svi dobro znaju, pokojnog Ivana Ivančića koji mi je isto bio memorial prije par dana na Hanžekovićevom memorialu. Evo ja sam taman prekjučer isto imao disciplinu tamo. Sve se svodi na Zagreb, nažalost uvjeta nemamo u Zaboku, prvenstveno što se tiče mene kao bacanje, jer to treba im biti posebna sigurnost, treba biti sigurano mjesto za skoro 100 metara, jer je to jako opasna disciplina na neki način, jer ne znate u kojem će smjeru to poletiti. Tako da sve što se svodi na moj sport, to se svodi na Zagreb, znači putovanje prema Zagrebu svaki dan, jer ovdje nažalost neki trening još trenutno ne mogu napraviti.